Hvala predsjedavajući. Evo nastavit ću se na kolegu. Upravo tako kolega, upravo tako. I do sada su postojali i postoje propisi koji su se mogli koristiti za to da se ograniči maltretiranje dužnika od strane Agencije za naplatu potraživanja. I sada postoje propisi temeljem kojih svaki od tih dužnika ima pravo dobiti sve informacije koje Agencija za naplatu potraživanja o njemu ima, kao i o strukturi njegovog duga jer je to uređeno Uredbom o zaštiti osobnih podataka. A jel se to događa? Ne. I sad ću vam reći, upravo na temelju GDPR-a sam nedavno sa gospođom koja ima taj problem i ne može dobiti godinama strukturu svog duga, dakle ne može dobiti šta je njena glavnica, šta su kamate i koliko čega duguje, joj sugerirala da temeljem, i to isto tako na savjet Agencije za zaštitu osobnih podataka, da temeljem GDPR-a traži te podatke od Agencije za naplatu potraživanja. Jel mislite da su joj odgovorili? Nisu. Nisu joj odgovorili. Dakle, 6 godina žena pokušava doći do osnovnog podatka koliki je moj dug i koja je njegova struktura. I ne dobiva odgovor. Od jedne od velikih agencija, da ne kažem renomiranih jer renomirane nisu, za naplatu potraživanja. Dakle, nakon što se dugovi prodaju već niz godina, a možemo reći u cijelom ovom mandatu, to jest 2 mandata HDZ-a, potpuno deregulirano, nakon što je tržište dugova bujalo i cvjetalo za vrijeme vladavine Andreja Plenkovića, tamo 2015., 2016., 2017. itd., nakon što mi ovdje 3 godine zagovaramo regulaciju Agencija za naplatu potraživanja, ali isto tako i regulaciju prodaje dugova općenito, potrošačkih dugova. Znači mi isključivo kada govorimo o regulaciji potrošačkih dugova. Nakon što smo ponudili i mi i SDP i zajedno inicijative na koji način da se ograniči preprodaja potrošačkih dugova koji su inicijalni, kojima je inicijalni vjerovnik primjerice kreditna institucija. Nakon što ste vi to sve odbili, evo sada se ide sa prijedlogom zakona kojim se idu zaštititi navodno dužnike. No valja reći istinu da se radi tek o minimumu minimuma, o prvom ne koraku nego koračiću prema civiliziranom i reguliranom odnosu prema dužnicima u ovoj zemlji. Radi se zapravo o europskoj direktivi kojom se radi interesa banaka razvija sekundarno tržište dugovanjima i pritom se onda i regulira. Na kraju krajeva to i piše u samoj direktivi. A onda je naša Vlada odlučila da će tu još regulirati agencije na način da moraju biti licencirane, što do sada nisu morale, da dužnici moraju imati mogućnost žaliti se određenom tijelu radi postupanja agencija, ministarstvu i HNB-u, te da ih se ne može beskonačno i stalno zvati i da se ne može zvati rodbinu, susjede i prijatelje, što su sve agencije do sada radile. I još zamislite, sada se napokon mora dužnika obavijestiti da mu je dug prodan i koliki je dug i kakva mu je struktura, kolika je glavnica, kolika je kamata. Dakle, samo da na trenutak osvijestimo ono moment u povijesti u kojem smo. Dakle, kako nam je bilo i još uvijek sada je stanje s prodajom dugova u ovoj zemlji kad je činjenica da dužnik mora moći znati da se njegov dug prodaje, kakav je i koliki taj dug i koja mu je struktura, smatramo pomakom na bolje. 2023. godine, to je pomak na bolje. Da čovjek zna kome i koliko je dužan. Evo to je divan božićni poklon za sve naše građane. No ono ključno, dakle supstanca problema nije niti dirnuta, a radi se o tome da se potrošački krediti, stambeni krediti građana ne bi smjeli po nama uopće prodavati agencijama za naplatu potraživanja jer one ne podliježu niti jednoj uredbi, niti jednoj direktivi, niti jednom zakonu koji obuhvaća
regulaciju kreditnih institucija. Šta hoćemo time reći? Ako je inicijalni vjerovnik bio kreditna institucija, dakle radi se o potrošačkom kreditu ili stambeno potrošačkom kreditu koji je dala banka. Kada banka sklapa ugovor sa građaninom, na taj ugovor ne primjenjuju se samo ugovorne odredbe, primjenjuju se i opća i posebna pravila koje banke same donose, a koja moraju biti u skladu sa europskim acquisem. Također primjenjuje se Zakon o kreditnim institucijama, također primjenjuje se sva ona regulativa koja regulira potrošačka prava kao i kreditne institucije, ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj Europi. Iz tog razloga smo rekli, kada se prodaju potrošački dugovi koji su inicijalno, dakle inicijalni vjerovnik je kreditna institucija, da se mogu prodavati samo drugoj kreditnoj instituciji, da bi razina zaštite potrošačkih prava ostala ista. To je ono što smo tražili. To je odbijeno i to se ovim zakonom naravno neće niti riješiti. Također, dakle tražili smo zajedno sa SDP-om, predložili smo da se regulira otplata takvih dugova na način da se u svakoj rati otplaćuje minimalno da 50% rate ide na glavnicu. Zašto smo to tražili? Zašto smo tražili da kada dođe do duga koji se ne otplaćuje redovito, da ide u poseban sustav gdje 50% svake uplate ide na glavnicu. Zato što smo vidjeli da čak i mali krediti, 40.000 eura, 50, 60, 70, dovode do toga da dug više nije dug, nego postaje doživotna renta zbog iznosa kamata, zbog kamatnih stopa i zbog strukture i načina na koji se dug vraća, gdje se prvo plaćaju troškovi, pa kamate, pa tek onda glavnica. Dakle, mnogi nikada ne dođu do glavnice. I mnogi trgovci dugovima rade na način da im nije ni u cilju da se taj dug otplati, nego da imaju rentu kroz otplatu kamata. Ili još gore, da se dug ne može otplatiti pa da idu na ovrhu na nekretninu. Jer je mnogima cilj bio upravo dočepati se nekretnine koje su bile kupljene tim kreditima zbog kojih je dug nastao. Dakle, sada imamo situaciju u Hrvatskoj u kojoj banka proda dug građanina i to u prosjeku prema podacima HNB-a za 30% vrijednosti tog duga, dakle svega 30% vrijednosti, i onda ga agencija ide naplatiti višestruko, dakle ne da zaradi 100% na tom poslu, nego da zaradi 300% i više na tom poslu. I kako se to zove? Kak se to inače točno zove u obveznom pravu kad neko nešto plati 3 i traži 300% više natrag? Mislim, nas su to na fakultetu učili, da je takav način posuđivanja, davanja novca uz takve povrate, da je to lihvarenje i da je to zabranjeno, ali evidentno nije zabranjeno. I zato sam pitala danas ovdje, nije li nam bilo u cilju da se na bilo koji način, bilo kojim instrumentima ipak ograniči ili penalizira to da na dugu, nečijem dugu, neko profitira 300, 400 ili 500%. Kako nam to nije u cilju? Kako nam nije u cilju takvu vrstu ono čiste ekstrakcije? Ekstrakcijske djelatnosti, kako nam to nije u cilju penalizirati? Pa mislim, ako ne sa aspekta građanina i zaštite građana, pa sa aspekta cjelokupne naše ekonomije. Pa kako je nama dobro da imamo 200 i nešto tisuća ljudi koji su dugotrajno blokirani, većinski njih 90% zbog dugova do 10.000 kuna, ne sudjeluju u ekonomskim tokovima nikakvim jer su blokirani godinama, ne isplati im se raditi, daju otkaze, rade na crno zato da im se ne bi uzimalo to što zarade. Pa kako nam se to isplati? Masa ljudi to radi. Masa ljudi to radi. Šta, ne znate to? To vam je novost, da ljudi daju otkaz zbog toga što su blokirani i rade na crno. Dakle,
da imamo 200 i nešto tisuća takvih ljudi u kontinuitetu, a da s druge strane imamo 40 milijardi kuna vrijednu industriju naplate potraživanja koja je većinski u stranom vlasništvu, koja većinski izvozi naravno taj kapital van ove zemlje. Znači sebi blokiramo 200 tisuća ljudi i stvaramo profit onima koji izvoze kapital iz ove zemlje. Evo ja ne znam koja je ekonomska logika iza toga, ali možda mi vi možete objasniti kasnije jer vidim da možda vi to razumijete bolje. Dakle, ono što mi vidimo jest da nema političke volje da se stvarno stane na kraj i kaže agencijama da ne mogu zarađivati toliko na nekakvom ljudskom jadu i na činjenici da neko zbog bolesti, invaliditeta, bilo kakve okolnosti ne može više plaćati svoj dug, da se stane na kraj pripisivanju kamata glavnici što se, i to smo vidjeli na svoje oči, u načinu na koji su ljudi, na koji je ljudima rastao dug, da se to radilo, da se kamata pripisivala glavnici i onda lupala nova kamata na to sve skupa. I da nema zapravo političke volje da ova zemlja potiče one ekonomske djelatnosti koje zbilja stvaraju dodanu vrijednost i za naše građane i za društvo u cjelini, umjesto onih djelatnosti koje su doslovno parazitske djelatnosti. To je ekonomsko parazitiranje. Koju točno vrijednost stvaraju agencije za naplatu potraživanja i kome? Kome stvaraju vrijednost? Dakle, znate li koliko ljudi radi toga što su vladi na srcu više interesi sekundarnog, takozvanog sekundarnog tržišta dugovima, odnosno interesi agencija za naplatu potraživanja, koliko ljudi sada ima veći dug i to po nekoliko puta u odnosu na to kakav je bio kad je inicijalno napravljen. I koliko su ti dugovi ljudima porasli tokom 10 godina. Već sam puno puta govorila o tim primjerima ovdje u Saboru, pa sad to više neću ponavljati. Tu se ništa nažalost nije promijenilo, neće se promijeniti niti ovim izmjenama i očito neće dok god je HDZ na vlasti jer za njihovo vrijeme je prodaja procvjetala, 7 godina nisu bili u stanju regulirati ovo pitanje i ovi minimalni pomaci jasno poručuju svima da ih ova država, dok je HDZ na vlasti, neće štititi od doslovno lihvarenja. Dakle, ponovit ću, imali smo zaista više od, mislim, 6 zakonodavnih inicijativa na ovu temu. Nismo bili nerazumni, rekli smo samo zaštitite potrošačke dugove. Oni koji, jer sa razlogom postoji posebna grana potrošačkog prava i potrošač se zaista štiti sa logikom da je slabija strana u ugovornom odnosu. U odnosu na banku, u odnosu na Telekom, u odnosu na, dakle, nekoga ko ima i jaču ekonomsku i pravnu moć. Tražili smo isto tako da promijenimo način otplate dugovanja kako bi se dug zaista mogao vratiti, jer mi stojimo na poziciji da se dug mora vratiti. Ali ne tako da se na njemu ekstra profitira, nego samo da se vrati. I da se vrati na način koji može, u kojem može opstati i dužnik i vjerovnik. Jer ni vjerovnik neće imati ništa od toga ako dužnik ne može izdržati tu vrstu pritiska. Dakle, tražili smo isto tako da se uspostave jasni pravni mehanizmi koji će građanima omogućiti naplatu štete u slučaju da ih agencije za naplatu potraživanja veslaju na način na koji su ih veslali do sad. Primjerice, imamo situaciju sa curenjem podataka. Agencija za zaštitu osobnih podataka zaista lupi ozbiljne kazne agencijama za naplatu potraživanja. Međutim, da ironija bude veća, taj novac ide
istoj onoj Vladi koja godinama odbija regulirati te agencije i zaštititi građane od njih. A koji pravni mehanizam imaju građani da naplate tu štetu? Još uvijek ništa.